saborska većina. Gospodin Sinčiću, što vi kažete na ovo? Pa gledajte, mi u Živom zidu od samog početka našeg djelovanja tvrdimo da je u Hrvatskoj moć ne u ovim formalnim strukturama, vladi, saboru i tako dalje, nego u raznim neformalnim strukturama, lobijima, ložama i tako dalje. To se potvrdilo sa Borg skupinom, to se potvrdilo sa ovim slučajem sa glavnim državnim odvjetnikom. Ono što je ovdje jako indikativno, gospodin Jelenić nije smijenjen zato što je loše radio svoj posao, a mogli bi pričati o Agrokoru i svemu ostalome, nije smijenjen zato što je mason, nego zato što se otkrilo i kada se otkrilo, zahvaljujući Nacionalu, da je on mason. Dakle, ne vjerujem gospodinu Bošnjakoviću, ne vjerujem gospodinu Plenkoviću kad kažu nismo znali, to nije točno, ja sam uvjeren da su znali i vjerujem da su mnogi članovi istaknutih stranaka, drugih institucija također pripadnici nekih loža, udruga i da moć nije u institucijama nego je često negdje sa strane pokraj. Što se tiče same pripadnosti, prema našem istraživanju, dakle pisali smo u Povjerenstvu za odlučivanje o sukobu interesa, prema Zakonu o sprječavanju sukoba interesa, članak 3 stavak 2, svi državni dužnosnici, pa i gospodin glavni državni odvjetnik, dužan je u svoju imovinsku karticu, koju sam danas prvi puta dobio, prvi puta vidio, unijeti u posebnu kategoriju članstvo u drugim organizacijama i po našem pitanju izričito za masonske lože, da, povjerenstvo kaže da, ako ste član masonske lože, morate to upisati u imovinsku karticu. Gospodin glavni državni odvjetnik to, kao što vidimo, nije učinio. Brojni drugi članovi tih loža također to nisu učinili. Prođite po svim imovinskim karticama. Ja ih pozivam da postupe po naputku Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, da ako su članovi tih loža, udruga, čega već, da to upišu na mjesto gdje se to upisuje i da usput razmisle trebaju li oni proći putem ostavke gospodina. Vi imate saznanja o nekim takvim slučajevima, nekim konkretnim ljudima koji su članovi, a nisu upisali to? Vjerujte da imam saznanja, momentalno bih to prijavio i tražio bi da se kao i svemu ostalome otvore procesi i da se dođe do istine i da se zadovolje sve procedure. Slušamo vas.